U Hrvatskom domu Matici u Subotici svečano je potpisan ugovor za novi kapitalni projekat pod nazivom Sagradi mlin gdje je voda, koji sa 1,2 miliona evra finansira vlada Hrvatske. Radi se o trećem kapitalnom projektu za Hrvate u Republici Srbiji koji se pod nazivom Sagradi mlin gdje je voda. Radi se o 7 novih matica koje ćemo u narednom periodu izgraditi u 3 mjesta u Podunavlju, 3 u Srijemu i 1 u Banatu. Prvi kapitalni projekat Vlade Republike Hrvatske bila je izgradnja Hrvatskog doma Matice, dok je drugi izgradnja rekonstrukcije i adaptacija 3 vrtića na hrvatskom jeziku pod nazivom Rasti gdje si posijan. To nam je ne samo ustavna obveza, to je prije svega obveza ljudi koji pripadaju jednom narodu i tako ćemo raditi, vjerujem, i dalje pod vladom Andreja Plenkovića, kako bi doista Hrvatima na području Srbije pomogli da sve ono što bude u budućnosti pred njima važno mogu dostići. Velika zahvalnost vladi Republike Hrvatske na čelu sa Andrejom Plenkovićem, premijerom, što je nastavio naše potrebe podržavati kroz izdašna za nas financijska sredstva Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske na čelu sa Zvonkom Milasom, državnim tajnikom koji to kreativno prati. I u tom smislu mislim da smo se i ovoga puta pokazali kao pouzdani odgovorni partneri. U okviru kapitalnog projekta Vlade Republike Hrvatske pod nazivom Rasti gdje si posijan, svečano su otvorene jaslice pri vrtiću Marija Petković-Sunčica, što će omogućiti da još 60 dece pohađa ovo obdanište koje radi u sastavu predškolske ustanove Naša radost u Subotici.